Kraljica Elizabeta II. Preminula je u 96. godini života. Britanskim kraljevstvom vladala je 70 godina i za to vrijeme cijeli svijet je upoznao većinu detalja u vezi s njom. Ali ne sve detalje. Evo nekoliko činjenica o britanskoj kraljici Elizabeti II. Koje vjerovatno niste znali. Kraljica Elizabeta II. Putovala je više od bilo kojeg britanskog monarha koji je vladao prije nje. Tokom svoje vladavine posjetila je preko 100 zemalja, među kojima je i bivša Jugoslavija i neke države nastale raspadom nje. Posljednji put bila je u Njemačkoj i Malti 2015. godine. Zbog mjera štednje u Ujedinjenom kraljevstvu nakon Drugog svjetskog rata, tada princeza Elizabeta morala je koristiti kupone za odjeću kako bi platila materijal za svoju vjenčanicu. Zanimljivo je spomenuti i kako je, dok je još bila princeza, prije nego će preuzeti prijestolje od svog oca, Elizabeta volontirala kao vozačica kamiona i mehaničarka tokom Drugog svjetskog rata. To ju je učinilo prvom ženskom članicom kraljevske porodice koja je služila u vojsci. Pradjed kraljice Elizabete bio je rođeni Osječanin. Franz Paul Karl Ludwig Alexander von Teck rođen je 1837. u Osijeku. Bio je sin vojvode Aleksandera od Württemberga. Tek je preminuo sa 60 godina kao udovac, inače kralj Charles i Camilla posjetili su Osijek 2016. godine. Elizabeta imala svoj privatni bankomat u podrumu Buckinghamske palače. Bankomat je bio samo za članove kraljevske porodice. Inače, kraljičino bogatstvo je 2022. procijenjeno na 370 miliona funti. Iako je bila kraljica, sama je prala svoje posuđe. To je potvrdio i kraljevski stručnjak i pisac, kojem je jedan bivši kraljevski dvorjanin rekao da je vidio kraljicu kako pere suđe nakon ručka. Tokom svoje vladavine pozirala za više od 200 portreta, uključujući i one naslikane i fotografisane. Prvi službeni portret kraljice naručen je davne 1933. godine, kad je kraljica imala samo 7 godina. Imala je 2 rođendana. Jedan od njih je 21.4., dan kad je rođena, a drugi je označen kao njen službeni rođendan i obično pada druge subote u 6. mjesecu. Tako je jer se rođendani vladara, ako nisu originalno za vrijeme ljeta, slave 2 puta. Kraljica je bila poznata po svojim odjevnim kombinacijama u šarolikim bojama, a u palači je bilo 5 ormara punih odjeće. Posjedovala je 200 torbica te nosila isti blijedo ružičasti lak za nokte od 1989. Nije tajna da je kraljica voljela korgije, vrstu malih pasa koji su joj pravili društvo desetljećima. Ipak mnoge će iznenaditi činjenica da ih je tokom života imala preko 30, čak 9 u jednom trenutku.